al postoji problem. A kakav to problem? Zar nisi svjesna sve? Nisam svjesna čeg. A Rendel sad kuši dupo snijeg. Molim? Pa ono, stvorila si vječno zimu posvuda. Posvuda? Ali u redu je, možeš ti to i odmrznuti. Ne, ne mogu, ne znam kako. Sigurno možeš, ja znam da možeš. Jer prvi puta, kad zalud mi svi moji sni, još nije oluja u meni. Ne kontroliram se. Ovo, ti još pogoršavaš sve.